Hvala vam svima. Holokaust je jedno od najstrašnijih poglavlja u povijesti čovječanstva. Zločin za koji smo svi govorili da se nikada više ne smije ponoviti. Nažalost, danas vidimo mržnju koja buja diljem Europe i svijeta. Opet se napadaju ljudi zato što su drugačiji, zato što nekome smeta njihova boja kože. Divljaju desničari koji su provodili taj holokaust, scene koje smo nedavno vidjeli iz Rima, tjeraju svakome sa imalo zdrave pameti strah u kosti. Jer je tako počelo i prije 100 godina i znamo kako je završilo. I zato su dani kao što je današnji, odnosno sutrašnji, kada obilježavamo sjećanje na holokaust izuzetno važni. Da podsjetimo ljude na ono što je u Berlinu upisano u spomenik židovima stradalima u Europi. Dogodilo se i može se dogoditi ponovo. A na nama je da to spriječimo. Hvala, ako imate pitanja, tu sam.